Tihi ocean, 1942. Američke snage pokušavaju obraniti svoje vode od japanske mornarice. Pored moćnih brodova i bučnih zrakoplova, ispod mora šulja se nevidljiv lovac, podmornica. To podvodno vozilo namijenjeno potapljanju neprijateljskih brodova iz daljine pokazat će se kao jedno od najučinkovitijih vozila američke mornarice. Njegova glavna uloga je potapljati japanske brodove kako bi se smanjio dovod zaliha na okupirane otoke. Sredstvo kojim se to ostvaruje jest torpedo. Ono se ispaljuje iz podmornice te plovi ispod površine pod zadanim kutem kako bi došlo do zadanog cilja i eksplodiralo. Mora se napomenuti da je torpedo isključivo mehaničko, pa se stoga žirokut podešava tako da se kad je torpedo u cijevi sa vikom odvrne nekoliko puta. Ovisno o okretaju vika i strani, žirokut se može podesiti lijevo, engleski port, ili desno, engleski starboard. Postoje dva glavna tipa torpeda, no o tome i o žirokutu će biti riječi kasnije. Kako bi se torpedo ispalio i osigurao da pogodi metu, podmornica sama mora biti dobro pozicionirana. Kapetan i navigator rade na tome da podmornica zauzme najbolji mogući položaj kako bi pogodak bio osiguran. Za taj pogodak trebaju se skupiti podaci, koje skuplja i obrađuje Torpedo Data Computer, skraćeno TDC, smješten u tornju pored periskopa. Ovim je omogućeno da kapetan i operater stroja rade u koordinaciji. Torpedo Data Computer je mehaničko računalo kojim se upravlja okretajem ručki koje zatim pokreću zupčanike. Output je prikazan u obliku kazaljki dok inputom upravlja operator stroja. Njegova glavna svrha je unijeti podatke u Torpedo Data Computer koje zatim mehanički određuje žirokut i poziciju s koje se treba pucati, a to se sve prikazuje na kazaljkama. Pomoću trigonometrijskih funkcija računalo prikazuje izračunate podatke. Operater ih očitava, predaje kapetanu koji zatim šalje podatke u torpednu sobu. Na slici je unutrašnjost računala, gdje se vide zupčanici koji moraju biti u skladu kako bi rješenje paljbe bilo točno. Drugi svjetski rat je odavno završio i TDC su zamijenila mnogo jača računala koji su danas stroga tajna svake mornarice. No postavlja se pitanje, ukoliko je u 40. godinama postojalo računalo koje bi bilo sposobno raditi ove proračune, kako bi ono izgledalo? Još važnije pitanje je kakav bi softver postojao u njemu te kako se koristio. To je pitanje na koje dajem odgovor u ovom seminaru. Da bismo počeli razmišljati o programu kojeg bi računalo koristilo, prvo moramo pogledati problem. Pojednostavljena slika problema nalazi se na desnoj strani. Ovdje vidimo da je naš problem takav da ga možemo riješiti trigonometrijskim funkcijama. Kod manevriranja u poziciju podmornica mora doći u optimalan položaj kako bi pogodak bio osiguran. To se odvija pod vodom kako meta ne bi otkrila podmornicu i nastavlja svojim kursem pod stalnom brzinom. Zbog toga ova slika ima smisla samo ako pretpostavimo da meta nije promijenila kurs niti brzinu te nema pojma da je neprijateljska podmornica u blizini. Nakon što smo sigurni da meta nije otkrila podmornicu, potrebno je izraditi rješenje za napad. To rješenje je žirokut prikazan na slici kao theta gyro. Pojednostavljeno, to je kut pod kojim torpedo mora skrenuti nakon što napusti podmornicu kako bi pogodilo metu. Torpedo zatim plovi u ravnoj liniji kako bi došlo do svoje mete. To je moguće zbog toga što torpedo u sebi ima žiroskop koji se podesi prije paljbe okretanjem vika kojeg smo spomenuli ranije, te se zato kut naziva žirokut ili engleski gyrokut. Kako bismo izračunali žirokut, moramo znati nekoliko stvari. Trebamo znati kut po pramcu, trebamo znati brzinu torpeda i trebamo znati brzinu broda. Kut po pramcu je prikazan kao theta bow i to je kut pod kojim meta vidi podmornicu. Na trenutnoj slici bi to bilo otprilike 100 stupnjeva desna strana, engleski starboard. Taj kut se dobija tako da kapetan gledajući kroz periskop određuje od oka i šalje na obranu. Ovisno o tome je li kut dobro odrađen, tolika je mogućnost da pogodak bude uspješan.
Brzina podmornica, to jest V-torpedo na slici, je stalna, no treba napomenuti da su se koristile dvije vrste torpeda, Mark 14 i Mark 18. Mark 14 je bio plovilo koje je išlo uz pomoć turbine i kompresiranog zraka, a Mark 18 je plovio uz pomoć električnog motora. Mark 14 je imao mogućnost podešavanja brzog ili sporog načina plovidbe, te je to određivalo krajnju brzinu torpeda, dok je Mark 18 imao fiksnu brzinu. Brzinu broda je također određivao kapetan, temeljeno na poziciji podmornice i broda. Tu je varijablu, to jest V-target na slici, pomogao otkriti position keeper, uzimajući u obzir kut mete i udaljenost mete kroz neki vremenski period. Neki su kapetani mogli odrediti pomoću brodskih priručnika ili iz iskustva. Ove podatke zatim treba unijeti u formulu. U ovoj jednadžbi vidimo da V-target, što je brzina mete, kroz sinus kuta odbijanja, to jest sinus angle of deflection, mora biti jednako brzini torpeda kroz sinus angle on bow. Iz te se formule zatim dobija kut odbijanja deflection vidljiv na slici. Žirokut se zatim izračunava tako da se od relativnog kuta pod podmornice, to jest bearing, oduzme ili doda kut odbijanja, ovisno s koje strane promatramo brod. Tu je formulu 40. godina izračunavalo mehaničko računalo, a sada ćemo vidjeti kako bi to izgledalo sa softverom ovog seminarskog rada. Umjesto mehaničkog računala veličine ormara, TDC bi se mogao zamijeniti elektroničkom inačicom koja bi izgledala slično kao računalo desno na slici. Računalo bi po arhitekturi bilo slično računalima iz kasnih 60. godina, te bi imalo ekran 10x20 inča na kojem bi rezolucija bila 512x256 piksela. Ekran bi imao 32 linije i 32 znaka po svakoj liniji, bez mogućnosti scrollanja. To je jedan od uvjeta koji sam poštivao u svojem programu. Za potrebe računala izradio sam prikaz tipkovnice koja bi imala ugrađena svjetla, te bi se ona palila i gasila ovisno o izboru koji je izveden. Zbog toga je u program uključena funkcija Turn off keyboard lights, koja u programu samom ne radi ništa, ali bi kod pravog računala slala signal za gašenje svjetla tipkovnice. Tipkovnica ima gumbe koji se izravno pišu na ekran računala. To je napravljeno zato da korisnik ne bi slučajno upisao krivi podatak, te za svaki podatak postoje gumbi koji se mogu koristiti kod njega. Više o tome na demonstraciji programa. Krenimo sad sa izradom C++ programa u verifikatoru. Prvo uključujemo osnovne biblioteke i radimo int main using namespace i definiramo pi. Nakon toga idu funkcije sinus i arcsinus kako bismo dobili točne rezultate, a ne rezultate u radijanima. Nakon toga te funkcije treba staviti u int main kako bismo njima mogli pristupiti kod testiranja i kada se to napravi ide zastavica flag koja govori jesu li testni podaci za torpeda dobri ili nisu. Nakon toga funkcija turn off keyboard lights, kao što sam rekao, ne radi ništa značajno, ali bi mogla da je to stvarno računalo. A funkcija send fire signal nam zapravo govori gdje ćemo poslati signal koji sadrži dubinu i žirokut. Glavna funkcija solution ima nekoliko parametara i ona nam zapravo računa deflection, ona je glavna funkcija kojom se računa ona formula koju smo vidjeli prije. Naravno to sve treba napisati u main funkciju kako bi se mogli testirati program sa 100%. Nakon toga idu neke varijable tipa char, tipa short i tipa float, ovisno o tome što trebamo, i je li žirokut ok, stavljamo probitno da je. Nakon toga radimo simulaciju pokretanja programa koji će zapravo biti starting sa točkicama koje idu i to ćemo pokazati poslije kod demonstriranja. Dva fora koja zapravo rade te točkice i funkcija sleep koja će nam zapravo pomoći da zadrži ekran tako kako je iz funkcije Windows. Zatim očistimo ekran i napišemo startup complete, što znači da se uspješno računalo pokrenulo.
Nakon toga radimo našu glavnu funkciju koja će se ponavljati i kad ona bude gotova pisat će pritisnite off za izlazak. Nakon toga moramo napisati u glavnoj funkciji koje cijevi želimo koristiti kako bismo točno napravili rješenje za napad, a to su ili prednje ili zadnje cijevi i moramo ih opet uključiti nutra sa jednom crtom i nakon toga ide informacije o torpedu. Prvo ide dubina u stopama od 0 do 50 i naravno do while kako bismo osigurali da je dubina dobra. Nakon toga ide torpedo oznaka 14 ili 18 i ovisno o tome što smo mi napisali da bude ta oznaka, pita nas da li želimo 14 ili želimo 18. Ako je to 14 stavimo da ima izbor high ili low speed kako bismo mogli točno odrediti koja nam je zapravo brzina torpeda. Opet sa do while provjerujemo korisnikov izbor i radimo ukoliko je high low stavljamo jednu brzinu, ako nije stavljamo drugu brzinu i ukoliko je mark 18 stavljamo treću brzinu. Naravno zastavica mora ići na true pošto smo prvi put upisali podatke i možemo ih nakon toga poslije koristiti. Nakon toga trebamo napraviti što se događa ako je zastavica već istinita, moramo napisati drugi izbor, a taj će drugi izbor zapravo biti naš ostali izbor za torpeda gdje ćemo mi upisivati želimo li to ili ne. Tu onda odabiramo i ako ne želimo onda pišemo nove podatke, a ako želimo onda nam se trenutni podaci o torpedu ispisuju, znači oznaka i brzina u čvorovima. Moramo napomenuti da je sve u čvorovima, brzina torpeda i brzina broda, tako da možemo računati kako treba. Nakon toga stavljamo novu kalkulaciju, zapravo to je pitanje za novu kalkulaciju, želite li ju ukoliko želimo novi izračun, a ako ne želimo onda se ide na press off to shut down, znači moramo isključiti računalo i poruka da se računalo isključuje. Nakon toga moramo napraviti onaj dio koda koji nam govori što će zapravo biti ako ne želimo sačuvati podatke o torpedu i to onda opet ide onaj kod pri kojemu mi radimo torpedo mark i određujemo brzinu ovisno o tome koja će biti i koje je oznake torpedo. Znači ako je high ili low onda je jedna, a ako onaj drugi što je 18 onda će biti jedna standardna brzina pošto ne može imati više brzina. Nakon toga radimo naš ispis informacija za input, a to će znači biti bearing, to je relativan kut podmornice, to će biti udaljenost podmornice do broda i naravno sve provjerujemo sa do while kako korisnik ne bi upisao krivo. Angle on bow od 0 do 180, to smo objasnili što je i naravno moramo reći je li to lijeva ili desna strana, isto sa do while kako ne bi korisnik upisao krivo. Nakon toga ide očekivana brzina mete i poslije toga ide target solution ispis, ispisuje se koji je relativni kut prema podmornici, koji je angle on bow, ovisno o tome je li port ili starboard se ispisuje port ili starboard i udaljenost se ispisuje u yardovima, a brzina mete u čvorovima. Nakon toga ide glavni program, znači deflection jednako solution, ona naša funkcija i tu zapravo onda računamo koji je naš žirokut. Ovisno o tome je li port ili starboard, u kojem smjeru ide brod, tako moramo izračunati kut. Ako je port, onda znači da trebamo dodati kut, a ako je starboard, znači da moramo oduzeti kut.
Naravno moramo provjeriti jesu li cijevi dobre, a cijevi dobre provjerujemo tako da pitamo korisnika je li F ili A i onda tu funkciju zapravo prosljeđujemo tu i tu provjeravamo koje od tih kutova kako bismo dobili jedinstveni kut između 0 i 90, a ne jedan apsolutni, na primjer 370, što ne može biti u našem krugu koji je od 0 do 360. Nakon toga ispisuje se žirokut i ako je žirokut ok, onda nastavljamo dalje, a ako nije, onda dobijamo poruku da se rješenje ne može biti izvršeno za te cijevi ovisno o tome koje smo odabrali. Što znači ako želimo pucati sa prednjim cijevima, ne možemo to napraviti i za podmornice, jer torpedo jednostavno nema takav doseg. Nakon toga moramo pitati želimo li potvrditi naše rješenje. Ako želimo, onda šaljemo signal u torpednu sobu, a ako ne želimo, kalkulacija se prekida. Evo, ovo je jedan zadnji dio koda i to zaključuje naš cijeli kod i demonstracija programa slijedi. Krenimo sad sa demonstracijom ovoga programa. Možemo si na lijevu stranu staviti našu virtualnu tipkovnicu kako bi znali što zapravo upisujemo u nju i idemo pokrenuti program. Znači program piše starting i program se pokrenuo, startup complete. Moramo najprije unijeti cijevi iz kojih želimo ispaliti torpedo. Možemo unijeti prednje ili zadnje cijevi, ovisno o tome gdje pucamo na metu. Znači, logično je da nećemo odabrati prednje cijevi ako je meta iza nas. Za ovaj slučaj stavit ćemo da to budu front cijevi, front tubes, kao što je vidljivo na ovoj tipkovnici lijevo gore. Možemo isto tako smanjiti ekran kako bi bio što vjerodostojniji onome ekranu. I zato trebamo upisati nešto o torpedu kako bi angle solver mogao točno znati koja je brzina i tako izračunati. Neka prosječna dubina torpeda bi bila oko 10 stopa, pa ćemo mi upisati 10 stopa što je oko 3,2 metra. To je nekakav standard. Nakon toga nas pita da unesemo oznaku torpeda. Mi ćemo unijeti 14 pošto je torpedo oznake 14 u cijevi i nakon toga nas pita želimo li jako brzo torpedo ili sporo torpedo. Unijet ćemo brzo. Kad je to gotovo, moramo unijeti neke informacije o meti. Prvo što se vidi da moramo unijeti, to je target bearing, što znači da moramo unijeti naš relativan kut koji će biti recimo 24, što znači da je meta malo desno ispred našeg pravca. Udaljenost do mete, najbolja udaljenost za ispucavanje torpeda bi bila između 500 metara i 1000 metara ili 500 yardova i 1000 yardova, ovdje u yardu, pa ćemo staviti 750 za svrhe ovoga puta. Angle on bow, ako se kreće prema nama ili ako se kreće vodoravno, znači okomito od nas, onda bi to negdje bilo 90, ali mi ćemo za ove svrhe staviti oko 76. Moramo naravno provjeriti i moramo vidjeti na kojoj je strani. Ako se kreće lijevo, onda znači da je vjerojatno port side, znači okrenuta nam je lijeva strana, pa ćemo mi ovdje staviti port i estimated target speed, koja bi bila brzina mete, upisujemo da bi mogla biti standardna oko 14 čvorova. Nakon toga dobivamo target solution i on nama sad tu govori što smo mi zapravo odabrali. Znači 24 stupnjeva, 76 port side, to je naš angle on bow, udaljenost je 750 yardova i brzina je 14 čvorova.
Žirokut je izračunat kao 6 sa starboard, što znači da mi naprijed moramo na 6 stupnjeva podesiti torpedo kako bi ono došlo do mete. Nakon toga moramo potvrditi naše rješenje i to radimo sa yes i poslano je u prednju sovu sa torpedom. Nakon toga, ako želimo novu kalkulaciju, jednostavno stavimo yes i počinjemo novu kalkulaciju. Sada bi mogli staviti zadnje cijevi, što se stavlja sa A, i želimo li zadržati podatke o torpedu, ako ovdje stavimo no, onda će nam opet ići na upis o torpedu, ali za svrhe ove demonstracije stavit ćemo yes i onda će nam ispisati trenutne podatke o torpedu. Znači ono što smo prije unijeli, high speed 46 čvora, Mark 14. Nakon toga opet trebamo unijeti target bearing, što će biti na primjer 324, udaljenost do mete će biti 900, angle on bow će biti 120, port ili starboard side će biti starboard side, desno. I estimated target speed će biti otprilike 18. Nakon toga nam javlja da ne može izračunati rješenje za zadnje cijevi, što je i logično jer sa zadnjim cijevima ne možemo pucati na prednju metu koja je ispred podmornice. To je sve od ove demonstracije i na kraju možemo napraviti N, ne želimo novu kalkulaciju i on nam javlja poruku shutting down i press off to shut down. Kada bismo sada na tipkovnici virtualnoj pritisnuli off, onda bi dobili da se ovo zapravo ugasilo. To je sve od programa, nadam se da ste nešto naučili i da ste uspjeli shvatiti kako zapravo radi ovaj program koji računa žirokut za podmornicu. Hvala lijepa i doviđenja.